Dobar dan, lijep pozdrav poštovani slušatelji, naravno i vama poštovani gledatelji koji nas gledate preko Facebook streama Radio Sljemena. Jedan pa gotovo božićni dan poslije uskrsnog ponedjeljka u našem gradu, međutim emisija Gradska posla naravno ide i dalje i na ovaj jedan nov način putem našeg Facebook streama. Pozdravljam gospodina Hermana Vukušića, gradonačelnika, to jest kandidata za gradonačelnika grada Zagreba i to Agramera. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, hvala vam, pozdrav svim slušateljicama, gledateljima, gledateljicama. I sad Freud bi što rekao. Da, malo se ja preduhitrio. Glasat ćete za nas, vidim već ovoga. Da. To su neke, to je okay. Neke su igre već. To je okej, okay, da. Da, kad smo već kod tih igara, vi ste iz potpuno jedne druge struke, već ste spomenuli Freuda. Kako da čovjek iz vaše struke odlučuje ući u politiku i zaigrati se sumom jednog vrsnog novinara poput mene? Ovako da vam kažem, znači nije ovo, politika se počela baviti sa mnom davno, davno. Rane 93. davne 93. godine, jer tada sam ja još kao liječnik u sustavu HV-a se počeo baviti povratnicima iz Domovinskog rata i tada smo po prvi puta počeli primjećivati, nažalost, negativne psihičke posljedice koje su u narodu kolokvijalno znane pod imenom PTSP. Jel? I tada je i nakon toga dugi niz godina bio značajan otpor struktura i političkih, bez obzira na predznak. Da li se radilo o HDZ-u, SDP-u, nitko nije vjerovao da hrvatski branitelji mogu oboliti od duševnih oboljenja, jel? I a nekolicina nas, psihijatara, psihologa, liječnika i nekih drugih struka, borili smo se da tim ljudima ostvarimo pravo na aktualizaciju njihovog stradavanja. Nažalost, to je trajalo dugi niz godina, tako da se politika počela baviti sa mnom. A što se tiče baš gradske politike, 97. godine, ja sam bio nositelj također jedne liste koja je baš bila braniteljska lista i bilo je tu puno časnih imena zapovjednika nekih zagrebačkih brigada. A ja uvijek volim reći, ne da je prvi iza mene, nego do mene, tada bio Branko Borković, mladi jastreb, posljednji zapovjednik obrane Vukovara. Tako da, ovo sad nije moj nekakav izlet u politiku iz moje struke, ali kad sam već govorio zašto, kad sagledate situaciju u kojoj živimo, a ja ću samo sad spomenuti cifru da se 63.000 Zagrepčana kroz 14 brigada borilo za ovu zemlju, za slobodu, diljem Lijepe naše, svih ratišta. Preko 6.000 ih je poginulo, 12.000 su ostali duševni i tjelesni invalidi. I ja samo mogu reći da ovo zasigurno nije Hrvatska, ali niti grad ovoga za koji su se oni borili, dali živote, odnosno dijelove tijela. To je samo jedan od motivatora za ovaj čin. Je li onda braniteljska populacija na neki način one od kojih očekujete najviše glasova? Naravno, znači, ja nikada neću pretpostaviti, niti ću izići sa pretpostavkom da su njihovi glasovi a priori naši. Zašto? To su ljudi iz širokog spektra političkog svoda. Znači i tamo među braniteljima ima i ljevičara i desničara i ljudi koji su naklonjeni umjerenom centru. Ono što ću samo reći sljedeće, da je po meni malo, a možda čak i zabrinjavajuća činjenica, da od svih kandidata koji su sada do sada javnosti poznati na ovim na predstojećim izborima, jedino sam ja aktivni sudionik Domovinskog rata i jedino je Goran Jelić kao predsjednik Agramera, predsjednik stranke koja nekoga kandidira, aktivni sudionik Domovinskog rata. Znači, branitelji apsolutno neka glasaju za program i za osobu za koju misle da da im je najprijemčljivija, da će najviše doprinijeti gradu, ali mislim da habitus životni i gospodina Jelića, mene osobno, govori dovoljno da ćemo iz te populacije vjerojatno dobiti određeni broj glasova. Rat je definitivno iza nas, ispred nas su zaista problematična, neki bi rekli izazovna vremena, da budemo politički korektni. Kako promišljate o svemu ovome što se evo događa između ostalog i u Zagrebu i u svijetu, prvenstveno tu mislim na pandemiju koronavirusa, da budemo onako iskreni prema našim gledateljima i slušateljima. Dakle, mi smo tu epidemiološki u redu, vi ste preboljeli koronavirus. Bila je teška situacija, međutim, to je vaša privatna borba. Kako gledate na ovu javnu borbu protiv te počasti koja nas je
za 10. Ja sam više puta isto javno tako istupio, malo moram retirirati od nekih svojih nastupa, međutim, suština je ostala ista. Nikada nisam dvojio u bolest, nikada nisam dvojio u koronu kao klinički fenomen. Ono što sam dvojio, što dvojim danas su mjere. Znači, mislim da za cijelu Hrvatsku, ali i za grad Zagreb, i tu moram naglasiti, da grad Zagreb koji objedinjava gotovo četvrtinu nacionalnog korpusa, mora imati autonomiju u određenim, jednu dozu autonomije u određenim strateškim pitanjima i pitanjima koje se tiču nacionalne sigurnosti kad govorimo o građanima grada Zagreba, a tu je na prvom mjestu zdravstvo. Mi smo imali, malo ću se referirati, do nedavno primjere gdje evo neki od mojih oponenata i konkurenata koji su veliki aktivisti i zagovaraju svašta, ali kad su u Saboru onda glasuju kontra te autonomije grada Zagreba kad govorimo o obnovi. To se ne smije dopustiti. Zagreb mora ustrajati na toj autonomiji i kad govorimo o zdravlju u ovoj situaciji, a Gramer i ja osobno kao njihov kandidat, smo jedini koji na budućnost gledaju kao na nešto što donosi i novo nenormalno. Šta hoću s tim reći? Neće svati ruže u budućnosti. Pitanje je koliko će ova pandemijska situacija trajati. Niti jedan svjetski autoritet iz područja medicine, epidemiologije, molekularne biologije, bilo koje znanosti koje se bavi koronavirusom, ne može sa sigurnošću reći koliko će ovo trajati. Od svih programa i predizbornih obećanja koje sam ja čuo od konkurencije koja su mi došla pod ruku, nitko ne uzima u obzir da ćemo se mi kao društvo, kao nacija, kao grad, sa tim morati nositi još dugo vremena. Mi smo da pače dali neke konkretne prijedloge, jedan od njih je takozvana markica zdravlja, koja nije naša ideja, to je ideja jedne tvrtke koja je dugi niz godina ovoga u informatičkom poslu sa hrvatskim zdravstvom, koja ništa ne košta, niti grad, niti državu, a jednostavno predstavlja QR kod koji bi određivao, odnosno koji bi deklarirao neću imunost na COVID. Zašto je to bitno? Evo, neki dan je to Grčka kao nacija uvela za cijelu svoju ovoga teritoriju povodom predstojeće sezone, tako da se imuni ljudi, i nemojmo zaboraviti, imunost se ne stiče samo cijepljenjem, ja sam prebolio COVID, kao i mnogi naši sugrađanke i sugrađani, imuni ljudi koji bi putem QR koda deklarirali svoju imunost, bi se mogli slobodno kretati u okvirima, znači, svih javnih prostora, od kafića, od trgovina, svega onoga što, evo sad kako stvari stoje, je izgledno da će se zatvoriti, jer smo mi, a to vam neću reći vlastodršci, naravno, nikako mjesec dana prije izbora, mi se nalazimo zasigurno pred novim općim lockdownom, možda puno težim nego onim koji smo imali u proljeće prošle godine. Ali evo, stvarno dolaze potpuno oprečne vijesti možda iz tih nekih drugih stručnih krugova. Razgovarali smo sa gospodinom Šostarom danas. Najavljeno je to masovno cijepljenje na Velesajmu koje, evo, testno je danas krenulo, sutra će krenuti malo intenzivnije. I on kaže ako ta dinamika cijepljenja bude kakva oni planiraju da bude, da bi do jeseni mi mogli živjeti kao što smo živjeli davne 2019. Kolega Šostar, kojeg ja jako volim i cijenim, je puno puta rekao ovako. I znači, po tim ako, mi ne možemo ništa svesti pod nekakvu platformu sigurnosti i sigurne budućnosti. Mi imamo primjer naših istočnih susjeda, znači Srbije, koja je među najprocijepljenijim nacijama u Europi, ali je procijepljivanje stalo. I vi imate situaciju da sada njihov predsjednik Vučić mora apelirati kod svakog televizijskog nastupa da se nacija procijepi, jer sve ove dileme oko cjepiva, znači, koje su se desile sa AstraZenecom, a koje su po meni velikim dijelom uvjetovane i nekakvim i netrpeljivošću među kompanijama i ratom za tržište, a ne kliničkim činjenicama, sve te dileme, pa onda recimo kod nas imate još jednu specifičnu situaciju. Mi imamo nekoliko prominentnih znanstvenih imena koja na gotovo dnevnoj bazi govore o koronavirusu, od njih 5-4 su međusobne svađe. To strahovito zbunjujuće djeluje na pučanstvo, na narod, na ljude koji onda gube povjerenje u institucije koje predstavljaju cijepljenje kao nekakav izlaz iz ove krize. Ja sam isto tako prije nekoliko mjeseci rekao kod prvog najava cijepljenja u Velikoj Britaniji da je izlaz iz ovog tamnog tunela na vidiku. Cijepiti se svakako treba, ali sam isto tako zagovarao već prije nekoliko mjeseci pravo izbora na cjepivo. I naša se vrla politička vrhuška
trebala izboriti da svaki građanin grada Zagreba, odnosno Lijepe naše, ima pravo izbora hoće li se cijepiti genskim ili vektorskim cjepivom. Do sada, ako stavimo sa strane ove sve kontroverze oko AstraZeneca, sva ova druga cjepiva pokazala su se učinkovitima i dobrima, pogotovo rusko i kinesko, koje iz meni posve nepoznatih razloga naši politički čelnici ne žele uvesti u Hrvatsku, premda su to učinile neke druge prominentne i važne zemlje EU, od kojih su neke i naši susjedi, kao Austrija recimo i Mađarska. Da, to su zaista jedni globalni problemi, ne isključivo problemi grada Zagreba. Ova emisija Gradska posla, pa malo da se spustimo i na ovu lokalnu razinu, da i o njoj malo razgovaramo. Što trenutno osim tog zdravlja vidite kao najveći problem našeg grada? Kako evo, između ostalog, doživljavate proces obnove nakon potresa? Agrameri su, javna je tajna da su agrameri surađivali sa gospodinom Barićem koji je vrsni arhitekta i mi smo već ja sam na neki način naslijedio od njega palicu kandidature za gradonačelnika. Znači, obnovu treba prepustiti apsolutno struci, ne treba se tu miješati svatko. Struka je rekla i na velikom svom skupu prošle godine, mislim da je bio negdje 11. mjesec, da ta obnova ne smije biti samo strukturalna, pogotovo uže gradske jezgre, nego ona mora biti sveobuhvatna i održiva. Znači, moraju se obnoviti sve one zgrade koje godinama, odnosno da ne kažem decenijama i stoljećima nisu obnovljene. Frapantna je činjenica. I sad dolazimo do onoga. Gubitkom autonomije grada Zagreba po pitanju obnove i prepuštanjem u ruke koridora vlasti u smislu vlade RH i prepucavanja na Markovom trgu na lijeve, odnosno istočne i zapadne strane, mislim na sabor, na parlament i na vladu, jel? Mi smo došli u jednu impotentnu situaciju da preko godinu dana niti jedna fasada, a kamoli kuće u Zagrebu, nije obnovljena. Za razliku od nekih zgrada vlade RH, za koje pouzdano znam da su bile obnavljanje u onom dijelu koji se tiče očvršćivanja ovoga objekata, i mislim da je to licemjerno. Ako vi to ne radite za svoje susjede, građane, građanke i građane grada Zagreba koji žive oko vas, onda to ne smijete raditi ni za sebe. Ali kažete, evo, sustavna dugoročna obnova, koliko bi to onda trebalo trajati? Opet kažem, struka po tim projekcijama, imamo primjer recimo Belgije i Brisla koji išu u tako jednu sustavnu obnovu pa su onda stali pa su nastavili. Znači, po procjenama struke, tu se radi se o dužem periodu, ali opet ta obnova nije, ona ide u koracima. Znači, prvo se saniraju najugroženiji objekti, najugroženija staništa, najugroženiji obitelji, znači i u smislu obnove, ali i nekakvog socijalnog cenzusa. Međutim, mi sigurno nećemo građane zasipati nekakvim praznim obećanjima niti neistinama, ali objektivno, znači za takvu obnovu koja je cjelovita, održiva i ne obuhvaća samo obnovu oštećenih objekata, treba sigurno 20 godina. Da, kad smo kod 20 godina, 20 godina je gradom bio gradonačelnik gospodin Bandić. Što sada nakon njega? Je li potrebna neki radikalni zaokret ili možda nastaviti neke stvari u njegovom smjeru, u njegovom stilu? Svi oni, a volio bi da ovo vide i gledateljice i gledatelji i čuju i slušateljice i slušatelji, svi oni koji najavljuju nekakve radikalne rezove u smislu otpuštanja, nepoštivanja kolektivnih ugovora itd., vide se da nisu radili jednog dana u realnom sektoru. Znači, to je naprosto gotovo pa nemoguće. Mislim, žao mi je što ako je neko očekivao da ću ja lagati reći sad ćemo mi napraviti nekakve reforme, pa ćemo otpustiti sve uhljebe i tako dalje. Reorganizacija je naravno potrebna. Ali svaki radikalni potez koji se najavljuje u tom smjeru je blef. Znači, to se ne može desiti na taj način zbog toga što svako onaj tko je radi u realnom sektoru ili bio privatnik, imao firmu od 10-15 ljudi, zna kako je teško danas nekom dati otkaz i staviti ga na cestu. Prema tome, tom problemu treba pristupiti sa nekoliko strana. Prvo idemo govoriti o nasljeđu Milana Bandića. Šta je dobro, šta je loše? Ja sam već rekao da sam po tom pitanju malo subjektivan jer sam od njega primio nagradu grada Zagreba. Međutim, isto tako ću reći da Milan Bandić je napravio puno dobroga, ali opet ima teret 6 podignutih optužnica i 250 nešto kaznenih prijava. Mislim da nitko tko će sjesti u
u fotelju gradonačelnika ili gradonačelnice grada Zagreba, se ne bi trebao dalje s tim baviti jer postoje institucije koje se s tim bave. Ako netko misli da te institucije ne rade dobro taj posao ili da su trebali raditi bolje, a pritom ima 8 zastupnika u Hrvatskom saboru, kao što imaju najglasniji kričavci protiv Milana Bandića, pa onda neka onda u Hrvatskom parlamentu pokrene inicijativu da se osnuje 1, 2, 3 istražna povjerenstva, da se vidi zašto DORH po tom pitanju, ako ništa ne radi, ništa ne radi. Znači, to apsolutno sa funkcijom gradonačelnika budućeg ne bi trebalo imati nekakve veze. I na koncu, nikako najmanje važno, pokojnicima sve najbolje. Onaj tko preuzme funkciju gradonačelnika, neka preuzme sve dobro što je Milan napravio i neka po mogućnosti popravi sve ono loše ili što nije dovršeno. Ali ima puno toga lošeg što treba napraviti i popraviti? Gledajte, znači, kad govorimo o tim lošim stvarima, postoji naravno jedna mastodonska struktura gradske uprave, ali koju ne možete rješavati kao gordijski čvor, to sam već prije rekao. Postoje neke investicije koje su, evo, ja sam neki dan sam išao na Sljeme, imati žičaru koja je gotovo veća od brda na koje se vozi je isto malo, ajmo reći, zbunjujuće. Znači, postoje tih loših stvari na kojima treba poraditi, ali ono što je najbitnije sad trenutno i gradu i državi u cjelini, ma ljudima treba dati nadu. Znači, ljudi, opet ću se vratiti na početak razgovora, godinu dana žive u zatvorima, u neizvjesnosti su, ne treba ih puniti praznim obećanjima, jer daću jedan primjer. Toliko su ljudi već zaprašeni lažnim obećanjima i toliko su ljudi već isprevareni. Mi smo u šali, prije 2 tjedna kad smo najavljivali kandidaturu, rekli da imamo rješenje COVID terminatora koji će iz stratosfere praktički paliti COVID virus. Meni je frapantno da je veliki broj ljudi to shvatio ozbiljno, kao nažalost i neki mediji. Ali to samo govori o tome koliko su u zadnjih 20 i više godina, znači što ljudi navikli da im se obećava sve i svašta, nakon toga se ništa ne izvrši, niti se obećanje ne ispune, ali mi nećemo ići tom trasom, to nije naš niti životni habitus, a niti smo mi takvi ljudi da bismo to radili. Ali kojom trasom ćete ići? Gdje vidite svoju šansu na ovim izborima? Mladima. Znači, Zagreb ima ogromni potencijal. I naš jedan od temeljnih projekata, pored, znači, ako smo izišli iz sfere novog nenormalnog, ja sam to često govorio, Zagreb učiniti recimo centrom gamerske industrije. Gamerska industrija je danas nešto što u svijetu prije dvije godine, to je prvi put u povijesti, znači netom prije korona krize, gamerska industrija je po svojim prihodima prešla Hollywood. Znači, to govorimo o milijardama dolara. Zagreb ima ogromne potencijale. Mi imamo pamet, mi imamo ljude, mi imamo firme. To sad, evo, sve više i više postaje poznato u javnosti. Ja koji sam gamer od 97. pa pratim ovoga zbivanja. Onda smo na istoj liniji. PS igram. Eto, znači, imamo nekoliko firmi koje su u zadnjih 15 godina postigle zavidne svjetske rezultate. Znači, imali smo igre koje smo plasirali na vrhove svjetskih lista. Imamo infrastrukturu u smislu svih objekata koji prate velike evente gaming industrije. Na koncu konca imali smo i Reboot festival koji je, evo, nažalost, prije 2 godine stao zbog COVID krize. Sada se pojavljuje, znači, imamo i prateću satelitsku industriju koja isto uprihoduje i milijarde dolara i s kojom se ozbiljna športska industrija počinje baviti kao svojim najplodonosnijim financijskim iznakom, a to je i šport. Prema tome, Zagreb po tom pitanju ima sve predispozicije i još imamo inkubator u Novskoj koji nije daleko, koji već godinama vrlo uspješno producira generacije i generacije novih developera, dizajnera i tako dalje. Znači, to je jedan projekt. Drugi, naš agramerski projekt, kad govorim o agramerima i meni osobno, Zagrebu promptno fali jedan jedinstveni centar za mlade i za djecu sa poteškoćama u razvoju, odnosno sa posebnim potrebama. I ja sam osobno sudjelovao i kao liječnik i kao dužnosnik nekada vlade u razvoju jednog takvog programa koji se bavio športskim ronjanjem u pomoći djeci
te kategorije koji je postigao zavidne rezultate, svjetski zavidne rezultate. Iz zagrebačke potrebe i potrebe i Hrvatske koje bi se rješavalo u Zagrebu, za takvim projektom su više nego očite. Ako govorimo o komunalnim i infrastrukturnim problemima, uvijek ćemo se vratiti na promet. I obećati sada metro u Zagrebu bilo bi nerealno. Ali reći da je metro u Zagrebu, odnosno istočno-zapadna i sjeverno-južna trasa podzemno-nadzemne željeznice, nešto što rješava sve prometne probleme, činjenica. Ja ću samo podsjetiti, ipak popularna serija sad nedavno završila Crno-bijeli svijet. Moja generacija je živjela Crno-bijeli svijet u Zagrebu. Mi smo generacija Zvečke, Kavkaza, tog vremena. Ja sam išao u petu gimnaziju tada, Bogdanu Grizoviću. Ja se sjećam da tada još je počela diskusija javna o metrou u Zagrebu, koji su nam trebali raditi Rusi, a koji su u tom poslu izvrsni, i koji bi bio tada plaćen putem takozvanog klirinškog duga, to je bio dug između zemalja nezavisnih, odnosno istočnog bloka, pa su to rješavalo se svojevrsnom kompenzacijom. Ako imamo sad znači priču od gotovo 40 godina o tome, mislim da to napokon treba dovršiti, pa ako mi nećemo biti ti koji će to dovršiti, sigurno ćemo biti ti koji će to započeti. I volio bih još evo samo reći, jako nam je bitno pravo na obrazovanje, pravo na knjigu. Svatko u ovom gradu treba imati pravo na besplatnu knjigu i s obzirom da su knjižnice grada Zagreba na gradskom državnom proračunu, potrudit ćemo se da svakom osiguramo besplatnu knjigu, kao, i evo, s tim ću završiti pa ću vam da me pitati, besplatni šport. Šport je u ovom gradu uvijek bio bitan, ali sada je super bitan, pogotovo u uvjetima novog nenormalnog, gdje su nam se djeca u prosjeku udebljila 4,7 kila, a mnogi naši seniori i mnogi naši sugrađani su zbog života u okvirima četiri zida se zdravstveno zapustili, gdje šport predstavlja jedino rješenje za njihovu rekonvalescenciju. Rekli ste nešto ranije da svi oni koji obećaju neke radikalne zaokrete da zapravo ne znaju puno toga. Međutim, u ovoj predizbornoj kampanji, možemo je već tako nazvati, mnogi zaista obećavaju svašta. Između ostalog vi da će Zagreb postati sjedište gaming industrije. Neki prognoziraju tunel kroz Sljeme, neki podzemne tramvaje, neki metro. Je li ljudima već dosta takvih glomaznih obećanja, zapravo im život iz dana u dan treba na neki način promijeniti? Ako se referiram na gaming industriju, to nije nerealno obećanje. Preduvjeti za to postoje. I znači, malo samo angažmana sa strane politike, kako gradske, tako i državne, može otvoriti vrata tom projektu koji znači zapošljavanje za nebrojeni, sad u tisućama ću govoriti mladih ljudi, kojima onda ne bi alternativa bila odlazak u Irsku ili negdje drugdje. Ali ću se referirati na neka druga nerealna obećanja. Pa meni je smiješno slušati više priče o blatu. Ja sam na jednoj javnoj televiziji, nacionalnoj, sam pokazao već kako sam čuvan press clipping iz 97. godine kada smo bili u trci za grad Zagreb, Večernji list sa naslovom HDZ obećava bolnicu u Blatu do konca sljedeće godine sa općom bolnicom Novi Zagreb. To je bilo prije gotovo četiri stoljeća. Dinamikom tih obećanja, znači bolnicu tu bih dočekali možda unuci mojih unuka. Meni, agramerima, je zaista puna kapa svega toga i nećemo ići u nikakve projekte političke koji ne mogu zaživjeti. I da vam kažem nešto osobno, možda će se neki moje kolege ljutiti. Ja kao kandidat za gradonačelnika svakako neću biti Sandra Švaljek, koji će obećavati što šta građanima, bolji život, bolju budućnost, poštenje, moral, borbu protiv korupcije i da se to završi tako da se ja uhljebim u nekakvoj finoj firmici sa plaćicom od jedno 50.000 kuna. Sad evo, polako se približavamo i kraju emisije. Predizborne ankete nisu baš milosrdne prema vama, nemate baš previše šanse. Kako to komentirate, kako to gledate? Ja ne znam na koje ankete vi mislite. Ja nas nisam ni vidio još, nas u njene. Pa evo recimo da su glavni konkurenti, glavni kandidati, recimo gospodin Tomašević, spominje se tu i gospodin Klisović, Jelena Pavičić-Vukičević, gospodin Škoro, a za ove ostale tu baš na neki način, recimo to tako. Mi imamo vrlo neugodno iskustvo da anketari na ankete koje ste vi spomenuli uopće nas nisu ni stavili u ankete. Znači, ali to je nešto očekivano, zato jer postoje puno njih, recimo, koji malo zaziru nas. Recimo, jedan od kandidata kojih ste vi spomenuli hvali se kako je svoje iskustvo u menadžerskom sektoru stjecao tako da je sjedio sa članovima uprave svoje firme i učio od njih.
Pa, jedan od članova uprave firme gdje on učio je moj zamjenik u ovoj trci za gradonačelnika, a opet sa druge strane, ja često volim sjediti i gledati ptice kako lete i volio bih letiti, ali sumnjam da ću tako naučiti letiti. U ankete ove, sada u ovom trenutku, zaista ne vjerujemo. Postoje neki pokazatelji po nekim anketama na nekim portalima koji nam čak i nisu skloni, da je naš generički rast u ovom trenutku dosta solidan. I na koncu konca glavna anketa biti će 16. ovoga na dan izbora, a smatram da do tada i Agramer i ja osobno ćemo imati još dosta prilike za javnu afirmaciju. A i ovom prilikom se i vama zahvaljujem na prilici koju ste nam dali za to. I čisto evo, gdje bi se nekako smjestili unutar tog spektra, jer tako političkog, nekako politika funkcionira? Hvala vam na tom pitanju. Znači, nasilno nas pokušavaju pogotovo mene svrstati u desnicu. Pa mi na našoj listi ćemo imati ljude, znači imat ćemo građanke i građane svih nacionalnosti koji danas obit, većinom glavnih onih koji žive u Hrvatskoj. Imat ćemo osobe raznih seksualnih orijentacija. Prema tome, govoriti o nama kao nekako desnici je apsolutno besprimjereno. A ono što hoću reći, i to volim naglasiti, mi smo jedna sredina. Znači, naša ideologija je grad Zagreb. Mi brijemo na Zagreb. Volim to ilustrirati. Nekada, davno, u tramvajima smo imali konduktere. I kad bi bila gužva u tramvaju, onda bi kondukter se znao zadirati, sredina, ajmo napred. I to su Agrameri, znači to smo mi, mi smo ta sredina, nismo ni lijevo ni desno i naša ideologija je grad Zagreb i to smo mi. Evo, uz ovu sličicu iz zagrebačkih tramvaja završit ćemo našu današnju emisiju. Hvala vam na gostovanju. Hvala vama. Evo, hvala i vama, poštovani gledatelji, također i poštovani slušatelji, što ste i ovog utorka i ovog tjedna bili uz emisiju Gradska posla. S nama je bio kandidat za gradonačelnika, dr. Herman Vukušić. Naravno, čujemo se i gledamo se i idućeg utorka. Do slušanja i do gledanja.